Dobar vam, koji već jest dio dana. U sklopu današnjeg videa pokazat ću vam kako možemo 3D modele, koji su prvenstveno namijenjeni za ispis pomoću 3D pisača, ubaciti u Minecraft. Da bi to napravili, poslužit ćemo se s nekoliko alata, a počet ćemo sa Tinkercadom. To je alat za izradu modela. Namijenjen je početnicima, ali ima jako puno mogućnosti, u njemu se može svašta napraviti. Sad što se tiče modela, možemo mi sami napraviti neki model, kao na primjer što sam ovu kućicu i piramidu napravio za testiranje ove funkcionalnosti. Tinkercad ima svoju galeriju gdje možete naći dosta zanimljivih modela. Ja sam recimo uzeo ovaj model kojeg ćemo u sklopu ovog videa ubaciti. I isto tako možete izvana uvesti nekakav model u Tinkercad, poput ovog virusa. Njega sam pronašao na stranici Thingiverse, koja je možda najbolja stranica na kojoj možete pronaći hrpu modela. Ok, vraćam se u Tinkercad. Od ova tri modela, znači odabrat ću ovaj središnji, gdje imamo nekakve astronaute u svemiru. Otvorit ću ga. Trebat ćemo malo da se učita. Znači, ovo je naš model koji ćemo mi ubaciti u Minecraft. Umjesto ovoga mogao sam otvoriti prazan projekt pa nešto sam napraviti, ili mogao sam otvoriti prazan projekt pa ići na import i učitati nešto što sam preuzeo sa Thingiverse-a. Primjer, otvorim ovo, odem na download all files i tu preuzmem datoteku toga objekta. I onda se vratim u Tinkercad i učitam i on će to učitati. I znači imat ćemo model. Kod Tinkercada njegovih modela super je što su šareni i onda te boje će se prebaciti izravno u Minecraft. Ako uvozimo neki model izvana, on će imati jednu boju, pa ćemo onda morati u Minecraftu, ako bude potrebe, dotjerati. Ok, znači to je taj model gdje imamo tri astronauta koja lete u svemiru, imamo nekako dva mala planeta recimo i tri zvijezde. I to sve skupa je na nekoj pozornici. Šta s modelom trebamo napraviti? Trebamo otići u gornji desni kut i kliknuti na ovaj pivuk. I Tinkercad će sad uzeti taj model i pretvoriti ga u Minecraft model. Znači model koji se sastoji od kockica. Postoje tri razine pretvaranja. Sa jako malo detalja, sa više detalja i sa dosta detalja. Ovaj naš model već dosta dobro izgleda na ovom najmanjem. Evo, možemo ovaj jedan isprobati da vidite kako izgleda sa više detalja. Samo treba da vam pretvorim. Evo, vidite, detaljnije. Zadnji neće otvarati jer vrtit će nešto više vremena, ali dobit će se još detaljniji, još veći model. Ja ću se vratiti na ovaj najjednostavniji. Sad tu vidimo boje. Svakoj boji pridruženi je na desnoj strani jedan blok u Minecraftu. I mi to, ako nam se nešto ne sviđa, možemo mijenjati. Recimo narančaste tu u ovoj vatri. Mogu kliknuti na nju, odabrati recimo drugu boju da bude crvena. Planeti, recimo ako ne želimo sive da budu zeleni, pronađem sivu boju i odabirem recimo zelenu. Sad imam zelene planete. I kad smo zadovoljni sa našim modelom, sa blokovima koje će biti, kliknemo na eksport. I on će nama napraviti schematik datoteku koju ćemo iskoristiti da ubacimo u Minecraft. Ok, taj prvi dio je gotov. To ću spustiti. Sad ću ući u Minecraft. I iduće što nam treba je svijet u koji želimo ubaciti Minecraft. Ubaciti ovaj model. Ja ću napraviti novi svijet. Umjesto novoga uzet ću templates i uzet ću block of grass. Znači da bude jedan prazan svijet gdje nema ničega, će se tu onda ljepše, jasnije vidjeti. Evo, znači dobio sam svijet koji je prazan. Sad ću ga izaći, znači spremit ću i izaći. Vi možda imat ćete već postojeći svijet. Glavni korak tu koji trebamo napraviti je kliknuti na svijet, odabrati manage i uzeti eksport. Sad nas pita gdje želimo, onda vraću desktop,
Save. Mogu se tu vratiti, spustit ću Minecraft. Tu je naš svijet, znači svijet neki koji imamo, izvadili smo ga iz Minecrafta da možemo s njim nešto raditi. Taj svijet, kao i brojne datoteke koje se koriste u drugim programima, je zapravo zip datoteka, sažeta datoteka u kojoj se nalazi sve potrebno za ostvarenje toga svijeta. Pa će ovaj MC World promijeniti u zip. I sada kada odem desni klik, 7 zip, raspakiraj u blocks of grass, on će povaditi sve što u toj zip datoteci. Znači sve ove ikone skupa tvore taj svijet. Nakon što smo to napravili, znači eksportirali svijet, odzipali ga, ulazimo u program koji se zove Amulet. On služi za promjene nad svjetovima. Prvo što ću napraviti je otvoriti svijet. Tu već imamo, znači mogu kliknuti na njega. Kad je on otvoren, kliknem na 3D editor. Sada on učitava taj svijet. I vidite, tu je sve prazno. Iduće što ćemo napraviti je kliknuti dolje na import. Na lijevoj strani stvorit će nam se import file, kliknut ćemo na to. I sada trebamo pronaći onaj schematic koji smo dobili u Tinkercadu. On se nalazi u preuzimanja. Evo, tu je prvi na redu. Kliknut ću na otvori. I sad je on uzeo taj svijet i učitav. Ja ću se malo pomaknuti da se to malo bolje vidi. I stavit ćemo ga recimo na sredinu. Znači mape, recimo tu. Stavim ga negdje. Ako nismo precizno stavili, mogu doći ovdje, kliknuti na Move Selection i sada ga pomičem kako želim. Znači ja koristim duplo V, S, A, D za pomicanje naprijed, nazad, lijevo, desno. Gore idem sa Space, a dolje idem sa Shift. Evo, sad je on recimo u razini zemlje i tu ću ga postaviti. I sada kliknem Confirm. I dodao ga je tu. Sad ja mogu malo proći i pogledati je li on tu dobro dodan. Vidim da je dobro. Zašto ovaj svijet ovako izgleda? Zašto nije svuda trava? Zato što u Minecraftu kad uđemo, u svijetu se izgenerira ono samo što mi vidimo. I onda kako se mi krećemo, u svijetu se dodaju novi dijelovi svijeta koji se računaju pomoću nekakvih funkcija, recimo. Ja sam ovdje samo ušao u svijet, spremio ga, zato imam ovaj mali komad. Vi ako imate neki svijet koji ste koristili, kretali se po njemu, vidjet ćete onda sve to. To je to, poslije toga mogu spremiti file i uzmem save. I uzmem onda quit, znači izađem iz programa. Znači promjena je tu napravljena, idući koji trebam napraviti, označiti sve u mapi. Pa desni klik, 7 zip ili ovisno koji program koristite i odabrati dodaj u blocks of grass.zip. Znači opet ću sve zapakirati i sad mogu ga promijeniti recimo u block of grass 2 i ovaj zip ću promijeniti u mc world. Izvanim ga van, stavim tu. Sada se vratim u Minecraft. I uzmem u glavnom izborniku import, pronađem naš svijet i uzmem open. I on će ga vratiti nazad u Minecraft kao novi svijet. Sad odem na svijetove, ovaj zadnji najsvježiji svijet je taj naš koji smo vratili opet u Minecraft. Kliknut ću na njega, play. Sad ćemo ući u taj svijet i vidjeti jesmo li uspješno napravili. Da, znači sada je mrak zato što smo mi stavili ovo preko mjesta gdje se nalazimo. Pa ću ja doći do ruba i izaći van. Tako, sad ja mogu izaći van i opet ću se gore da vidimo. Evo vidite, znači onaj model smo ubacili u naš svijet Minecraft.
Ali ako želimo, možemo napraviti nekakve dorade, promijeniti neke blokove i slično.